Digitalni poduzetnik. To baš dobro zvuči. Znači, želiš pokrenuti neko svoje poduzeće, želiš napraviti neki svoj poslovni pothod. Svaka čast. To je i moja karijera. Ja sam praktički već od kraja srednje škole ušao u nekakve digitalne poduzetničke vode, tako da mi je ova edukacija nekako bliska srcu, jer znam da tu razgovaram sa ljudima koji su možda najsličniji meni, u smislu da ih ovo jako se fascinira, da žele učiti, da žele istražiti te prilike digitalne, da ne žele naučiti digitalne vještine i da imaju neku poduzetničku ideju, žele malo su ambiciozniji, žele riskirati, žele kreirati nešto, žele stvoriti nešto kvalitetno, žele na kraju dana se možda i jače financijski osigurati u budućnosti, makar put do toga je puno teži nego da se ideš zapošljavati. Odmah ću ti reći, poduzetništvo je sve samo ne lagano. To je najteži put koji možeš odabrati. Bez obzira na sve ovo što ćeš učiti u ovoj edukaciji i drugim edukacijama digitalno su projekte koje maksimalno povećavaju vjerojatnost uspjeha u tom poduzetničkom pothvatu. Poduzetništvo je stvarno teško. Evo, ja sam danas malo i prehlađen i nešto sam bio i bolestan. Svejedno, moram napraviti videe, imam neke različite stvari koje sam stalno uključen i nema čekanja. Tako da, naravno, možeš si napraviti prednosti poduzetništva kad dođeš na neku razinu su stvarno fenomenalne za mene i vrlo vjerojatno za tebe. Jer si možeš složiti opet na kraju dana. Kad ti je fakat svega dosta, možeš si složiti da te nema i da si isplaniraš da te nikom ne moraš polagati račune. I možda puno važnije od toj neke osobne koristi je da imaš u svojim rukama sve što kreiraš. Znači radiš, ja za digitalni superhero nema nikog pitati kako će biti stranica ili kako će biti logotip ili kako će biti, zašto ja o tome odlučujem. I to je super osjećaj. Mislim da neki ljudi jednostavno to imaju u sebi tu neku vatru koju, kreativnu crtu i kreativnu vatru koju žele se izraziti, žele vidjeti šta bi se dogodilo kad bi to napravio ovako, šta bi dogodilo. I zapravo voliš te neke izazove, voliš da te nešto sili da se stalno unapređuješ, da malo riskiraš, da onda opet zagrabiš više i naravno s takvim pristupom radu jednostavno velika je vjerojatnost da, odnosno s takvim radom je uspjeh jedan od mogućih scenarija, što ne znači da je 100% vjerojatan. Znači, najčešće ljudi propadnu u poslu. Ali ako i slijediš ove neke savjete koje ćeš čuti u ovoj edukaciji, ali i generalno ako si takva osoba koja je samostalna i sama promišlja, sama uči, voli skužiti stvari, zna raditi s ljudima, zna prodavati, zna nešto stvoriti, zna razumjeti, može biti empatična da razumije kakav proizvod ili kakvu uslugu, kakav servis, odnosno ne servis, nego kako bi htio da se njegovi kupci osjećaju dok su u kontaktu s njegovim biznisom. Onda postoji određena vjerojatnost da ćeš moći napraviti uspješan biznis. No, ova edukacija se uz neke generične poduzetničke savjete koje ću drage volje što više ugurati i stalno ih dodavati da od svoje neke te poduzetničke karijere sad već zadnjih 16 godina da sam napravio puno i grešaka, da se razumijemo, i bilo je puno neuspjeha i tako dalje. Znači, trudit ću se što više nekako što mi je tu i ovdje prebaciti u edukacije i informacije koje će drugima ljudi biti korisne, ali pošto se zove edukacija digitalni poduzetnik, naglasak će biti na digitalnim biznisima. Kako kreirati digitalni biznis? U smislu kako napraviti, web shop koji prodaje proizvode koje uvoziš, dropshippingom. Kako kreirati neki digitalni proizvod, poput digitalnog superhero, kako ga kreirati na internetu i kako ga plasirati. Koje su te vještine koje su ti potrebne za internu organizaciju svog posla i svojih zadataka i projekata. Kako iskoristite sve digitalne procese i alate da sebi ojačaš, kako da multipliciraš svoje vrijeme, multipliciraš odnosno imaš polugu na tim alatima, da postigneš sa manje, postigneš puno više. Znači, također vrijedi digitalno poduzetništvo ako želiš neki klasični biznis pokrenuti, ali će biti brutalno digitalan i pomoćeš konkurenciju digitalno i zapravo iskoristiti priliku koja se nudi na tržištu da sa digitalnim metodama ko uspije dobiva najveći dio kolača. Tako da ako imaš neki klasičan biznis, i to puno naših članova je upravo u tom, možda i obiteljskim biznisima nešto prodaju, neku trgovinu ili imaju neki uslužni biznis poput računovodstva i tako dalje, ali onda žele digitalno to jačati da budu najjači online s tim. Ako je to također isto tvoja neka smjer da želiš neki takav biznis pokrenuti sa digitalnim vještinama
i taktikama ga podignuti. To je upravo smisao ove tu edukacije. Tako da i ovoj edukaciji i sve što trebaš napraviti je da dobiš pristup cijeloj ovoj edukaciji, je da uplatiš mjesečnu članarinu koja ti daje pristup ne samo ovoj edukaciji nego svim edukacijama na digitalnom superheroju. Ako ovo gledaš na YouTube, onda odi na digitalnisuperhero.com, pronađi digitalni poduzetništvo edukaciju, pa ćeš naći ove druge besplatne još neke dodatne stvari na ovoj stranici. Ako si na toj već stranici, onda dolje ispod ovog videa ćeš naći sve što smo tu pripremili, plus ima na našem Instagramu, ima besplatnih klipića iz ovih edukacija i ono što je, što se trudi da stvarno bude olakšano, a to je da prvih 14 dana, 2 tjedna nakon što uplatiš, imaš pravo bilo kojem trenutku preko forme tražiti povrat svoje uplate, u smislu da ako iz bilo kojeg razloga ti ovo ne odgovara, sve što smo pripremili na digitalnom superheroju ne vrijedi tu neku mjesečnu članarinu, nema problema da biješ nazad, a cijene i neke posebne ponudice koje stalno imamo možeš pronaći na stranici i također na naslovnici imaš upute kako se registrirati, kako proći inicijalni postupak. Ako nešto imaš me zapitati ili te nešto zanima, da li imamo ili nemamo ili da li bi ti voljela imati, misliš da nemamo, samo mi savjet kroz kontakt forumu ili dolje na dnu ovog posta također pošalji poruku, jer volim biti u kontaktu sa ljudima, pogotovo našim članovima, im davati neku direktnu podršku na više načina i stvarati neku tu zajednicu koja se međusobno podržava u svojim nekim ciljevima. Tako da, to je to. Hvala ti i veselim se vidjeti tvoje poduzetničke ideje. Želim se upoznati te da vidim kako razmišljaš, jer mi je uvijek drago razgovarati sa drugim kolegama poduzetnicima i da te vidim unutar digitalnog superheroja. Hvala ti i vidimo se.